dragi gledatelji Šibaj TV, ja sam Mateja, a vi gledate emisiju Šibenik Lifestyle. Moja današnja gošća je Magni Dičverdekija, Šibenčanka s talijanskom adresom i vlasnica licence Najljepša mama Hrvatske. Majo, dobro nam došli. Bolje vas našla i hvala na pozivu. Djetinstvo ste proveli u Šibeniku odnosno na Bualama, ipak odlučili ste se otići u Italiju zbog ljubavi. Koliko je bilo snage potrebno za napustiti Šibenik? Istine, djetinstvo sam provela prvi dio djetinstva na Boalama između takozvanih gornjih i donjih ljulja, dok drugi dio djetinstva sam provela na Šubičevcu. Tada sam mislila da mi niko ne može reći da ili me nagovoriti ostaviti, da ostavim grad s morem. Međutim, kako nikad ne reci, nikad se ipak nekad desi u životu, tako se i meni desila ljubav kad sam se najmanje nadala i uvjet je bio ok, idem, ali moramo živjeti blizu mora. <laughs> Dobili ste život blizu mora, jel' tako? Jedno dvadesetak kilometara, ali to je to. al to je to. To je to. <laughs> Sve je počelo humanitarnim ciljem, rodila se ljubav, danas živite u talijanskom gradiću i bavite se ni više ni manje nego turizmom. 1993. slučajno poznajem supruga koji je tada bio predsjednik jedne humanitarne organizacije koja je počela djelovati na Šibenskom području, a nakon čega mi se nudi suradnja i nastavak donošenja te pomoći koja je dolazila dva do tri puta mjesečno naredne dvije godine uz to, napravili smo i neke druge konkretne projekte. Da, bavim se turizmom koji je i moj primarniji dio poslovnih obaveza, uz to se bavim i gastro-turističkim turizmom, a kako je turizam danas bitna stvar, tako sam prije desetak godina kad sam odlučila ići u poduzetničke vode, odlučila selekcionirati taj turizam, odnosno bavim se posebnom vrstom turizma, seoski turizam povezan sa gastro, gastronomijom. Ipak odlazak u Italiju nije značio definitivni kraj veze sa Šibenikom, to vidimo i danas, došli ste nam u Šibenik. Pokrenuli ste naime grupu iz Šibenika Sijako, iako niste vjerovali da će to biti tako, ona je imala ogroman odjek i sada broji više od 12.000 članova. Točno tako. Dakle, kad sam prije 11 godina odlučila baviti se turizmom, e, našla sam tajnu formulu kako taj turizam održati i dalje i kako te moje talijanske turiste, odnosno na talijanskom području, prebaciti iz druge strane Jadrana. Tako je nastala suradnja sa turističkim agencijama, a, a nakon snimanja dokumentarnog filma sa tali u talijanskoj produkciji a, rodila se ideja o a, osnivanju grupe Šibenika sijako To je bilo 2014. kada su u Italiji inicijale takve grupe. A, naravno, mislila sam da će grupa imati života najviše mjesec, dva dana međutim, grupa živi i danas, ima oko kako ste rekli, kod 12.000 ljudi. Ja se ubacim tu i tamo kako imam vremena, no imamo moderatora koji vodi brigu o tome. E, u Šibenik vas često vraća i natjecanje e, za najljepšu mamu Hrvatske, e, natjecanje koje ste zapravo vi doveli u Šibenik. E, kako ste to uspjeli izvesti i koja je glavna bit natjecanja? 2010. u Italiji slučajno igram se istim natjecanjem u kojem osvajam lentu na mame Italije i od tuda nastaje moja suradnja sa talijanskom organizacijom. Tako nam je došla ideja da probamo napraviti nešto slično i u Hrvatskoj. Um, tako smo nekoliko godina nakon toga napravili projekt, pilot projekt koji smo sa talijanskom licencom predstavili hrvatskoj publici i nakon toga se registrira odmah brand pod imenom Najviše Hrvatske. Odjek je jako velik, ja sam zadovoljna i nadam se da ćemo nastaviti dalje. A koji je cilj? žena kad postane majka nije sve završeno, dakle ona i dalje mora brinuti o sebi i dajemo mogućnost da to i dokaže i pokaže ne samo i sebi nego i drugima. E, kako izgleda kad se na jednom takvom natjecanju e, nađe mnoštvo žena, a vi ste glavna organizatorica i zapravo i sve morate e, posložiti. Red, rad, disciplina. Bune li se druge. mame? Bune se, bune se, ali jednom kad prihvate pravila, kad pišu pravilnik, nema više, može se buniti koliko hoće, ali postoje pravila kao svugdje. Dakle, red radi disciplina. Nastojimo da to bude na što većem nivou. Ponekad imamo koji problem, ali to je sve normalno u ovom poslu. Je li bilo nekakvih anegdota vezanih uz natjecanje? Jesi sjećate nečega možda što je ovako bilo zanimljivo? Ma ima dosta toga. Sada nešto posebno, ne znam što bih vam mogla reći. Zadnje regionalno smo imali um, prije nekoliko dana u Zagrebu, u Zagrebačkoj županiji, isto tako u Slavoniji. Um, mame, najveća anegdota je kad mama ne prođe pa se onda buni. Aha. <laughs> to, je, to je najveći problem. <laughs> A vjerujem da se to isto rješava u hodu Umeđu vremenu da, da splasnu sve te emocije Nemate stvari koje se ne može riješiti Uz sve ovo čega ste se prihvatili e, I uz obitelji Uz poslovne obveze Imate li zapravo ono vremena Sjesti pet minuta e, Popiti čašu vina ili kave I zapravo samo odmoriti Apsolutno da Red, rad, disciplina i dobra organizacija Sve se može, sve se može kad se hoće I kad se dobro organizira na Facebooku ste nedavno podijelili status koji se zapravo odnosio na jednu negativnu situaciju u avionu. E, kazali ste kako ste od Steardese zatražili drugo mjesto jer niste željeli biti kraj čovjeka koji negativno razmišlja. Meni se čini da je zapravo e, vaš nekakav životni moto čista pozitiva. Je li to istina? Je, to je istina. Ja čašu nikad ne vidim polupraznu nego polupunu. A negativne osobe koje, od kojih crpim negativnu energiju uh, jednostavno ne želim imati pokraj sebe. Uh, bilo u poslovnom ili u privatnom životu. Dakle, tu energiju koju mi iscrpljuju želim uh, prebaciti u pozitivnu, pretvoriti u pozitivnu i uh, uložiti u nešto bolje i interesantnije i ono što me može uh, Razveseliti. Naravno, razveseliti. A tipičan, konkretan primjer se desio prije nekoliko dana na jednom službenom putu gdje je osoba e, koja je sjedila do mene počela pitati da li smo... Što u slučaju da se nešto desi, ako nam se desi, pa hoće li nam se desiti, tako. Sam zatražila samo da, da me premjeste na neko drugo <laughs> da, mjesto. <svakmo> dalje. <laughs> Evo, nalazimo se u Ožujku. E... Imamo još vremena do najljepše mame Hrvatske ipak ima jedna promjena. E, hoće li biti nekakvih iznenađenja i kakvi su zapravo planovi za budućnost najljepše mame Hrvatske? Najveća promjena koja imamo u ovom trenutku je da finali više nisu početkom rujna nego prvi lipnja iz logističkih razloga, naših organizacijskih i e, majčinskih razloga. E, novosti, još smo u, u hodu smo. Dakle, nestajemo idemo Radim dalje. Punom da, parom. da, da, radimo punom parom i radimo upravo ovih dana, radimo na finalu i dogovaramo. Dakle, ne mogu vam dati još niti jednu točnu informaciju, jer je se još u pregovorima. Ima još vremena. Ima još, ima još. Nekoliko dana <laughs> Mora sve biti zaključeno prije. Mora, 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 mora Red, rad, disciplina, Red rad, disciplina apsolutno. E, Majo e, Hvala što ste došli u naš studio e, Želimo vam puno uspjeha S najljepšom mamom Hrvatske I što više pozitivne energije Hvala vama A vama naravno dragi gledatelji Želim ugodan vikend I gledamo se već idućeg petka